Troškovi školovanja nekima predstavljaju veliku prepreku do znanja. Podržite akciju Korak u život odazivom na humanitarni koncert Parnog valjka ili pozivom na broj 060-9001 i omogućite fakultetsko obrazovanje mladima bez roditeljske skrbi. Poštovani gledatelji i slušatelji Hrvatske radio televizije, dobra vam večer. Pred nama je finale humanitarne akcije Korak u život, koju devetu godinu zaredom organizira Rotary klub Zagreb Kaptol i naravno Hrvatska radio televizija, ove godine koncertom grupe Parni valjak. Ove godine koncertom grupe Parni valjak i bit će to jedna sasvim posebna večer ovdje u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskoga. Zajedno smo kako bismo skrenuli pozornost na sjajne mlade ljude pred koje je život stavio znatno veće izazove nego pred njihove vršnjake. Oni hrabro kroče u svijet odraslih i to uz našu, odnosno uz vašu pomoć, jer jedino tako je moguće učiniti toliko željen i veliki korak, a to je korak u život. Mnogi su od samih početaka humanitarne akcije Korak u život prepoznali njenu vrijednost i dali svoj doprinos pozivom, barem jednim pozivom, na broj 060-9001. Ja sam siguran da već većina naših gledatelja i slušatelja zna ovaj broj telefona, ali nije na odmet ga još jednom spomenuti. Posjećat ćemo vas na njega u sljedećih 90 minuta. 060-9001. Sve što trebate vi učiniti kako bi pomogli mladima koji su itekako željni znanja. Prisjetimo se sada početaka ove akcije u retrospektivi koju je pripremila naša kolegica Mirela Micek. Sve je počelo 2008. na inicijativu profesora doktora Josipa Paladina i Rotary kluba Zagreb Kaptol. Humanitarni spektakl najavili su Gordan Kožulj i Severina. Koncert je održan u Velikoj dvorani Doma sportova. Telefoni u pozivnom centru zvonili su neprestano. Pa izuzetno sam sretan kako akcija se razvija. Mislim da je ova akcija dodirnula srca mnogih ljudi koji su se ovim pozivima na bilo koji način uključili. Prvoj generaciji studenata dodijeljene su 33 stipendije. Prikupili smo nevjerojatnih 6.200.000 kuna. 2009. koncert održan u Areni Zagreb bio je posvećen našem iznenada preminulom dirigentu Vjekoslavu Šuteju, velikom zagovaratelju akcije. Proslavljeni tenor Jose Carreras nastupio je uz irsku sopranisticu Celine Byrne, Zagrebačku filharmoniju Tonija Cetinskog, Akademski zbor Ivan Goran Kovačić te Djevojački zbor Zvjezdice. Koncertom je ravnao maestro Ivo Lipanović. Novoj generaciji studenata dodijeljeno je 30 stipendija. Humanitarnu akciju 2010. zaokružio je koncert Zagrebačke filharmonije i velikog svjetskog baritona Lea Nučija u Lisinskom. Pod dirigentskom palicom Ivana Repušića nastupile su i sopranistice Ana Mihanović i Ivana Lazar. Donacijama tvrtki i telefonskim pozivima građana prikupljeno je više od 6 milijuna kuna i dodijeljeno 28 stipendija. U 2011. Zagrebačkoj filharmoniji pridružila se američka operna diva Denise Graves i publiku razgalila brodvejskim i hollywoodskim songovima. Stipendiju je dobilo 27 brucoša. Korak u život te 2011. na prestižnom marketinškom natjecanju EFI okrunio se titulom najefikasnije humanitarne akcije u Hrvatskoj. U 4 godine fakultet je upisalo i u pravi život zakoračilo 100 mladih. Koliko je važna potpora ponajbolje znaju oni koji su i pokrenuli jednu od najvećih i najuspješnijih humanitarnih priča u Hrvatskoj, a to je dakako Rotary klub Zagreb Kaptol. S nama je večeras i idejni začetnik ove akcije, profesor dr. Josip Paladino. Dobro vam večer i dobro nam došli. Dobro večer i hvala puno na pomoći koju radite za ovu akciju. Evo, pogledali smo ukratko pola pregleda od ukupno 8 godina. Što reći nakon svih ovih uspješnica? Pa
Ja mislim da možemo napraviti jednu malu analizu pa reći da smo izuzetno zadovoljni u ovom i dosta teškom vremenu, govorimo o ekonomskom okruženju koje je svakom poznato. Uspjeli smo održati akciju u tijeku ovih 8 godina. Mi imamo preko 200 stipendista. Imamo ove godine 18 novih stipendista koji ulaze u ciklus koji pripomažemo. I mislim da je to ono što jedino možemo kazati dobro do sada izašlo iz ljudskih srca na površinu, pokazalo se koliko ljudi imaju topline u duši da pomognu onome kome je pomoć najpotrebnija. A mislim da su djeca koja zahtijevaju ruku koja će ih malo pogurnuti kroz život i u onom trenutku taj korak u život napraviti s nečim malim potiskom i pomoći, da je to ono što smo mi pokazali da je u Hrvatskoj moguće, da Hrvatska ima takvu dušu i nadam se da ćemo nastaviti idućih godina istim tempom dalje. Imate li poruku za ove mlade ljude večeras? Pa ja bih samo molio da se oni jednog dana, kad budu u prilici u kojoj smo mi danas, sjete i isto tako načine nekome kome će tada pomoć biti potrebna. Ništa drugo. Učini drugome ono što želiš da ti učine. Evo. Tako je, hvala profesoru Paladinu, a naš Duško ima i nove goste. Tako, imam zanimljive goste, nama je drago da je profesor Paladino večeras također ovdje s nama. Drago nam je da su ovdje začetnici ove zaista divne i posebne ideje. Naravno, moramo spomenuti našeg velikog Vjekoslava Šuteja, maestro Điđiju, nikada nećemo njegovo veliko srce zaboraviti. Sa mnom večeras ovdje u društvu je predsjednik Rotary kluba Zagreb Kaptol, Mladen Gajski, i guverner distrikta 1913 Rotary Hrvatske, gospodin Marijan Bulat. Mladene, kako ste zadovoljni ovogodišnjim tijekom akcije? Sjajno, ova akcija je uspjela u cijelosti, večerašnji koncert će to i pokazati. Najbolji pokazatelj koraka u život i što to znači je upravo ono što će se sada dogoditi, a to će biti dodjela svjetske Rotary nagrade našem idejnom začetniku profesoru Paladinu, a to je nagrada za cijeli naš klub. To je nagrada koju smo dobili između 500.000 humanitarnih akcija koje Rotary International održava u svijetu. Sjajno, evo odlična najava za ono što će upravo sada uslijediti. Gospodine Marijan, znam da imate jedno lijepo pismo koje je stiglo. Da, to je pismo predsjednika Rotary International, Ravi Ravindrana, i drago mi je ako mogu pročitati 2-3 rečenice. To pismo je naslovljeno gospodinu Josipu Paladinu. Dragi rotarijanski prijatelju Josipe Paladino, važnost priznanja Service Above Self je odavno prepoznata od strane rotarijanaca koji razumiju snagu nagrade i nagradu pomaganja prijateljima i susjedima u potrebi. Ovim priznanjem Rotary obitelj nagrađuje tvoj doprinos tijekom godina djelovanja u Rotariju. Vjerujem i znam da si ti izvanredan primjer kako svaki rotarijanac može napraviti razliku, djelovati drugačije. Počašćen sam imati te za svog rotarijanskog prijatelja i zahvaljujem ti za sve što si učinio, što ćeš učiniti i što se daruješ svijetu. Predsjednik Rotary Internationala, Ravi Ravindran. Zaista, lijepe i posebne riječi koje je apsolutno profesor Paladino zaslužio. Evo, ja ću najviša nagrada koju Rotary International, najviša nagrada na svijetu koju Rotary International dodjeljuje. Evo, izvolite, predajte nagradu profesoru Josipu Paladinu. Zahvaljujem, ja moram samo reći da je to zaslužio moj klub, Rotary klub Zagreb Kaptol, jer bez nas svih zajedno niko ništa ne bi sam mogao napraviti. Slažem se s tobom i čestitam ti još jednom. Čestitamo i mi od srca na ovom zaista vrijednom i posebnom priznanju koje su gospodin Bulat i gospodin Gajski upravo uručili profesoru doktoru Josipu Paladinu. Poštovani gledatelji Hrvatske televizije, ostanite s nama, uključite se u našu akciju 060-90-01. Samo trebate to nazvati, samo nazvati 060-90-01. Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i od nas ovdje u predvorju Lisinskog, u kojem dočekujemo uzvanike koncerta Korak u život. Jedan od njih je direktor Slovenske filharmonije, gospodin Damjan Damjanović. Dobro vam večer. Dobro večer vama i svima ispred
TV-a. Koliko čujemo, humanitarna akcija Korak u život dobit će međunarodni karakter, postaće međunarodna i to baš zahvaljujući prijateljima iz Slovenije, rotarijancima iz Slovenije, zar ne? Da, ali zapravo treba zahvaliti kolegama ovdje u Zagrebu, Rotari Kaptola i sadašnjem predsjedniku Mladenu Gajskemu, pošto su nam na neki način dozvolili da se prebacimo u njihovu akciju, tako ćemo napraviti svake godine koncert ili u Hrvatskoj ili u Sloveniji i da ga prenose naše zajedničke nacionalne televizije. I moram reći da mi je žao, pošto smo ove godine malo zakasnili i nismo uspjeli sve da realiziramo kod nas u Sloveniji, ali siguran sam da ćemo u 17. godini to napraviti. 2017. Korak u život i u Sloveniji, jer pretpostavljam da i u Sloveniji ima puno mladih ljudi koji, eto, stjecajem nekih životnih okolnosti ne mogu sami financirati svoj studij. Nažalost, to je istina i sve je gora situacija za mlade ljude, pošto svi znamo u kojem su ekonomskim neki, bi rekao čovjek, situacija naše države, pa i Rotari i svi koji se bavimo humanitarnostom, tu smo i zato volimo to da radimo. Da, znanje ne smije biti nedostupno. Parni Valjak je prošlog vikenda nastupio u Ljubljani, evo večeras nastupa u ovoj humanitarnoj akciji ovdje. Jeste li fan? Da, i moram reći, svet je stvarno mali. Moj veoma, veoma dobar prijatelj, njihov menadžer, on je iz Celja, iz Slovenije, pa tako se družimo i upoznavamo i da, fan sam njihove muzike, da. Dakle, možemo očekivati koncert Parnog Valjka u Ljubljani baš za ovu akciju jednoga dana? Ja, mislim da će biti gosti svakako, a mi ćemo organizirati sa našim muzičarima. Hvala lijepa na ovom kratkom razgovoru. Meni ostaje još jednom ponoviti tako značajan i tako važan broj večeras 060-9001, a mi se vraćamo na drugu poziciju, vraćamo se Dušku i Ljiljani. Hvala lijepa Uršuli, hvala lijepa i njezinom gostu. Evo, lagano zvoni ovdje u Lisinskom. Svi su nestrpljivi pred ovaj veliki i lijepi koncert Parnoga Valjka kao veliko finale akcije Korak u život. Mi već razgovorimo o jednakim šansama, o jednakim počecima. Veliko nam je zadovoljstvo što možemo pozdraviti ministricu socijalne politike i mladih, Bernardicu Juretić. Dobro vam večer, dobro nam došli. Drago nam je da ste došli podržati akciju Korak u život. Hvala lijepa, pa naravno da ću podržati ovu akciju kao i sve druge hvale vrijedne akcije koje potpomažu tamo gdje država ne može ili nema načina da potpomogne. Evo, upravo ovakve akcije pomažu, posebice gledajući današnje ove mlade koji su zaslužili da im se pomogne, a sustav sam im ne omogućava da ostanu više u njemu, tako da evo, zadovoljstvo mi je da mogu biti na jednoj ovakvoj akciji. Drago nam je da ste večeras ovdje, ponovit ću još jednom, ali ajmo se sad vratiti na ovaj dio kad sustav ne može. Nova ste ministrica. Što vaše ministarstvo može, što kani učiniti da bi se poboljšao status upravo ovih zaista sjajnih mladih ljudi koji zaslužuju šansu? Pa evo, ako ništa drugo, bar dok se sam sustav, kako sam i rekla, ne uspostavi na način da bi mogao pomagati sustavno i ovim mladima, bar pozvati sve one koji mogu iznaći načina da se uključe u pomaganje, i u stvari to je smisao svih ovih i humanitarnih akcija, da se nadopuni tamo gdje zakaže država ili gdje ne može država, da pomognemo i sami. To nije opravdanje za državu, naravno, i sigurno da će ministarstvo u okviru svoje nadležnosti, a onda naravno i mogućnosti, pokušavati uvijek iznaći načina da pomogne posebice mladima koji nastave školovanje, koji nastave studiranje, a da nisu više u sustavu. Hvala vam lijepo na ovome kratkom razgovoru. Evo, moja kolegica Ljiljana ima zanimljivog gosta. Zadovoljstvo mi je najaviti našeg sljedećeg gosta. S nama je večeras ministar znanosti, obrazovanja i sporta, gospodin Predrag Šustar. Dobro vam večer, dobro nam došli. Dobro večer i pozdrav svima i hvala na pozivu. Ministre, što vi kao novi na svojoj poziciji kanite učiniti kako biste olakšali mladim ljudima ove prve korake u život u situaciji u kojoj se danas nalazimo? Pa vrlo jednostavno, nastaviti ono što je bilo dobro prije, ojačati programe koji su prije svega vezani te konkretne mjere za državne stipendije i stipendije naše zaklade za potporu učeničkom i studentskom standardu. Ja bih isto tako smatram da je važno da čujemo primjedbe, komentare naših dragih kolega koji imaju tu potrebu i da vidimo na koji način, čim konkretno njima pomoći. Znači, uz one programe koje su bili ove dvije zaklade, znači ove dvije stipendije kroz zakladu i državne stipendije, ja mislim da je jako važno da se i kroz smještaj studentski i učenički pomogne, ali možda je ključna stvar imati neki hotspot, imati jedan kontakt, jer ti mladi ljudi imaju potrebu, imaju jako dobre ideje i na taj način vidimo kako poboljšati ono što već sada imamo. I konačno mislim da je jako važno, tu je kolegica lijepo rekla, ministrica,
također uz grad, uz županije, uz puno dionika u ovom cijelom sustavu, da se bolje koordiniramo. Jer puno puta se dogodi da mi raspišemo natječaj pa bude premalo prijava. Ja mislim da to treba nekako bolje skoordinirati i tu vidim ulogu ministarstva kao jednu od glavnih koordinatora i da surađujemo čim kvalitetnije sa našim dragim kolegama. Najljepše vam se zahvaljujem, a mi ćemo, dragi gledatelji, sada pogledati i drugi dio pregleda, odnosno kratke retrospektive koju je pripremila naša kolegica Mirela Micek. Nakon uspješno zbrinute četvrte generacije studenata, točnije njih 120, akcija Korak u život ide dalje. Na velikom humanitarnom koncertu 2012. nastupili su Zagrebačka filharmonija pod ravnateljem dirigenta Ivana Repušića u solistički nastup tenora Zorana Todorovića, sopranistice Valentine Fjačko i Lane Kost, te zbora opere HNK. Samo od poziva na humanitarni telefon te godine prikupljeno oko 230 tisuća kuna. Nadam se da ćemo programom ovogodišnjeg koncerta izmamiti osmijehe svih prisutnih. A želja mi je da i našem pokojnom maestru Šuteju ovaj koncert bude po guštu, rekao je maestro Ivo Lipanović 2013. Ljubitelji glazbe u Lisinskom uživali su u glasu sopranistice Valentine Fjačko i Nikoline Pinko, meza sopranistice Dubravke Mušović-Šeparović, baritona Ljubomira Puškarića i drugih. Akciji se 2014. priključila Elena Mošuk, rumunjska operna diva, jedna od najvećih sopranistica svijeta i kraljica Belkanta. Nastupili su tenor Saša Jakelić te akademski zbor Ivan Goran Kovačić. Dodijeljeno je 35 stipendija. Akcija je nagrađena strukovnom nagradom za projekt godine POI 2013. Akcijom tijekom 8 godina prikupljeno je više od 20 milijuna kuna za 210 studentskih stipendija. Prva je generacija stipendista uspješno završila fakultetsko obrazovanje. Jedna od najdugovječnijih humanitarnih akcija ide dalje. Čuli ste, vidjeli ste u ovoj priči, 210 studenta dobilo je potporu Rotary kluba Zagreb. Kaptol ove godine dodijeljeno je 18 stipendija u vrijednosti 1.800.000 kuna. Na naše veliko zadovoljstvo ovdje danas su i ovi ljudi za koje ćete zvati večeras. 060-9001, pa da upoznamo neke od njih. Anton, ako neće biti ovako ozbiljan, onda ću malo popričati s njim. Anton Mustafić, dobro večer. Dobro večer i vama i vašim gledateljima. Čujem da se želiš na početku zahvaliti. Prvo bi se želio zahvaliti svima zbog kojih sam upisao fakultet, a pogotovo odgajateljicama u dječjem domu Pula, posebno gospođa Luana i gospođa Manda. Eto, jako lijepo ovo bilo čuti. Što studiraš? Studiram promet u Zagrebu, prva godina promet. Kako je na faksu? Za sad ide super. Imam još par ispita koje ostavljam za četvrti mjesec, ali za sad većinu sam položio. Dobro, fakultet traje koliko? Traje 3 preddiplomske i još 2 diplomske. Dobro, onda za 5 godina kad se vidimo ovdje, hoću da budeš ovdje suvoditelj sa mnom, može? Može. Dogovoreno. Evo Ljiljana, ja sam našao zamjenu sebi za 5 godina. Odlično, a naći ću i ja. Ja sam našla pjevačicu, dakle parni valjak ima večeras pomoć ukoliko bude dovoljno hrabra, a ja pozivam sve gledatelje i slušatelje Hrvatske radio televizije da se uključe u akciju, jer jednim pozivom na broj 060-9001 možete pomoći ne samo ovim mladim ljudima koji su večeras s nama, nego i onima koji dolaze. U društvu sam gradonačelnika grada Zagreba, gospodina Milana Bandića, zato što je grad Zagreb već godinama partner ovoj akciji, odnosno podržava akciju Korak u život. To nije ništa neobično, ova akcija je doista plemenita, zar ne? Zagreb nije samo partner, nego najbolji partner. Ne samo ovim akcijama, nego svim akcijama gdje se čini dobro. Gdje su oni koji su zaboravljeni, zapušteni u potrebi.
fokus interesa gradonačelnika i grada Zagreba. Čini me izuzetno ponosnim da sam večeras ovdje i da po osmi put možemo biti najbolji partneri. Vi znate kako je to studirati, a biti u teškim uvjetima. Vi ste radili za vrijeme fakulteta. Ja ništa drugo ne znam nego raditi. Ova djeca, evo, trebaju našu pomoć. Mi ćemo im tu pomoć dati i ostvariti, zahvaljujući brojnim i glazbenim izvođačima koje podržavaju, ali i zahvaljujući javnim osobama. Što biste poručili ljudima koji nas prate i koji razmišljaju nazvati li ili ne ovaj broj telefona 060-9001? Ja poručio svima da nauče loviti ribu, a ne da dobiju ribu za gotovo. Ako dobiju ribu za gotovo, to kratko traje. Ako nauče loviti, onda će proživjeti u teškim uvjetima. Ali da bi naučili ribu loviti, moraju završiti fakultete, moraju im dobiti priliku i zato smo mi tu da omogućimo onima koji, nažalost, sami svoje školovanje ne mogu financirati i pomoći im. Hvala lijepa na ovom razgovoru. Upoznali smo, vidjeli smo neke od stipendista, a sad ćemo ih neke od njih malo bolje upoznati. Zovem se Dora Aleksander. Lucija Ivanjko. Moje ime je Mihajla Šerf. Zovem se Ivana Petrinjak. Tihomir. Zovem se Emanuela Žugaj. Moje ime je Arvin, prezivam se Abazi. Tin Gala. Moje ime je... Dečki, cure, samo malo, samo malo. Jesmo spremni? Jesmo. Krećemo. U mojim venama još je njeno otrova. Još je doza prejaka. A tebe ljubim. Dolazim iz Varaždina i studiram u Varaždinu. Studiram na akademiji, muzičkoj akademiji u Zagrebu i jednog dana planiram biti profesionalni glazbenik. Studiram na kineziološkom fakultetu tu u Zagrebu, treniram nogomet, želim postati vrsni nogometaš, želim zaigrati u Barceloni i vjerujem da ću to napraviti. Studiram na katoličko-bogoslovnom fakultetu. Upisala sam privatni faks Zagrebačke škole ekonomije i menadžmenta. Danas sam na četvrtoj godini studija projektnog menadžmenta. Studiram katoličko-bogoslovni fakultet za smjer vjeroučitelja. Studiram na vernu turizam. U početku ja zapravo sam pao prvi srednji, ali završio sam u domu i tak, to nije mi se baš svidjela škola. I onda sam završio u domu su mi dali priliku, rehabilitirao sam se i ono, kako sam krenuo opet prvi razred, ponovo dobio sam peticu iz tehnologije zanimanja. To mi se jako svidjelo, onak, baš me nekako potaklo da se tak dalje nastavim ponašati u školi. Ja inače stvarno nisam znala šta mene čeka dalje u životu, nisam niti znala da li budem studirala, jer... Otišla sam sad trenutno od jednih udomitelja, sad sam kod drugih. Drago mi je zapravo što su me svi prihvatili i što se stvarno na fakultetu osjećam sigurno. Da, jako sam željela to studirati i sretna sam što su mi se ti snovi ostvarili. Slobodno mogu reći da se vidim kao profesorica marketinga. Meni je 24 sata premalo. Ja idem na treninge, bavim se trenutno atletikom, volontiram. Bavim se fotografijom, crtam, programiram. Kako se dugo bavim sviranjem klavira i mogu iskreno reći da uživam u tome i to je nešto što mi ispunjava. Voljela bi biti u nekom poslovnom svijetu jer se više ono, vidim tamo, ne znam, nekad dogovarati poslove, biti u nekom uredu. U petom razredu sam ja zasrtala da ću ja studirati turizam i to je bilo usred noći, nikad tu noć neću zaboraviti. Hvatila me panika, probudila sam baku usred noći, sva uplakana, moja baka se zabrinula. Sva zanimanja je izlistala, bila šta ću biti i ništa mi se nije svidjelo. I onda rekla, turistički vodič putovati po svijetu. To ću biti. I od tad je ta odluka ostala i eto me. Zašto mi je potrebna ta stipendija? Stipendija mi je super zato što faks je dosta skup ovako, puno zahtjeva, sredstva su jako skupa. Želim se zahvaliti Rotary klubu što mi omogućuje ovu stipendiju. Zahvalio bih prvo svojim roditeljima što su uvijek polagali dobre nade u nas i zahvalio bih što su siromašni, zato jer upravo kroz to siromaštvo naučili su nas nekoj kvaliteti života. Posebno bih zahvalila, znači, toj zakladi Ivani Hodak. I zahvalna sam ujedno i svojim udomiteljima koji mi pomažu oko toga. I zahvalila bih, znači, Rotary klubu i Anti Gotovini koji me također sponzorira. Pa zahvalio bih prvenstveno Rotary klubu na svim akcijama koje poduzimaju. Htjela bih se zahvaliti prvenstveno svoje baki, jer da nije bilo nje, ne bi ovdje sada ni bila. Parnom Valjku što je poduzeo ovakav korak koncerta za mlade bez odgovarajuće roditeljske skrbi. Parni Valjak je fenomenalan. Oni stvarno znaju ljude podići i napraviti show.
sretan sam. Sretan sam što sam dio ove priče i što dajem ovu podršku skupa sa Rotarijom, ovim mladim ljudima. Na kraju krajeva dobro je čini dobro, pogotovo ovoj djeci koji definitivno zaslužuju. Poštovane dame i gospodo, cijenjeni uzvanici, dragi posjetitelji koncertne dvorane Vatroslava Lisinskog, dobra vam večer i dobrodošli na svečano glazbeno finale humanitarne akcije Korak u život za akademsku godinu 2015-2016. Od srca vam hvala što ste se odazvali ovome lijepom i plemenitome pozivu. Hvala vam lijepa što ćete svojim dlanovima večeras uljepšati ovu večer uz naše sjajne glazbene goste, naravno svojim dolaskom. Dajete jedan poseban postrek mladim ljudima kojima to itekako treba, postrek kako bi oni učinili svoj korak u život. U Hrvatskoj godišnje preko 200 djece bez odgovarajuće roditeljske skrbi iz dječjih domova i udomiteljskih obitelji završava srednju školu i nema mogućnosti za studiranjem. Tako je, upravo tu im pomaže organizator ove akcije, Rotary klub Zagreb Kaptol i Hrvatska radiotelevizija. Dame i gospode, ja vas molim da jednim toplim pljeskom pozdravimo predsjednika Rotary kluba Zagreb Kaptol, Mladena Gajskog. Poštovane dame, poštovana gospodo, čast mi je, zadovoljstvo pozdraviti vas u ime svih članova Rotary kluba Zagreb Kaptol i svoje osobno ime. Osobita mi je čast pozdraviti ministricu u Vladi Republike Hrvatske gospođu Juretić, ministra u Vladi Republike Hrvatske gospodina Šustera, potpredsjednice Sabora gospođu Opačić i gospođu Pusić, gradonačelnika grada Zagreba, izaslanstva predsjednice Republike Hrvatske i predsjednika Sabora, veleposlanike, guvernera našeg distrikta gospodina Bulata, i sve vas nazočne ovdje u dvorani i pred malim ekranima i pred radio prijemnicima. Akcija Korak u život je sad već višegodišnja akcija koja je tijekom svih ovih godina skupila preko 200 stipendija za mlade bez roditeljske, adekvatne roditeljske skrbi da učine pravi korak u život. To je akcija, najveća akcija u Europskoj Rotary zajednici. U Hrvatskoj je definitivno isto jedna od najvećih Rotary akcija općenito, a da je prepoznata u svijetu, u cijelom Rotary Internationalu, govori činjenica da smo upravo danas uručili nagradu našem inicijatoru ove akcije, našem dragom Jošku, našem članu. Ja mojim putem još jedan put od srca čestitam. Joško, hvala ti na svemu. Naravno, hvala... Naravno, hvala i svim članovima moga kluba koji guramo ovu akciju. Hvala vam svima, mene ste osobno obogatili da činimo nešto dobro i prijateljima i zabavljamo se zajedno. Ovo je finalna večer ovogodišnje akcije, akcije u kojoj na našu molbu obje ručke su prihvatili dečki iz Parnog Valjka da održe ovaj koncert. I sad na kraju vas... I sad na kraju vas pozivam da se opustite, možete meditirati, možete plesati, možete pjevati. Uz jedan od najvećih hrvatskih rock bendova, bendova od kojih smo ja odrastao i današnje generacije odrastaju, tugovali i veselili se. Dame i gospodo, Parni Valjak. Nekih noći kada naprosto ne mogu ostati sam.
trebao nešto nježno, nešto što će pomoći da ublažim bol. Večeras trebam društvo očajno, ti nisi tu. Ima tako